Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Udruga Mi Split prošle godine obilježila 20 godina svog postojanja, više nego dobar razlog da pozovemo u goste njihovu direktoricu Nive Sivelju. Dobar večer, dobrodošli u Osvrt. Dobar večer, hvala na pozivu. Jedna velika obljetnica, 20 godina, imate se s čim podičiti. Ja bih ipak htjela da, iako svi znaju mnogo toga o vama, znaju vaše brojne projekte, koliko ste zapravo učinili za cijelu našu zajednicu i za cijeli civilni sektor, htjela bih ipak da se prisjetimo tih početaka prije 20 godina, kako je izgledala ta scena tog civilnog sektora tada, kako izgleda danas. Sigurno ste mnogo o tome razmišljali, baš u prošloj godini kada je to sve nekako se posložilo, kada ste imali priliku imati nekakav pregled svega. Pa da, hvala, u pravu ste, baš smo imali pravi moment za osvrnuti se nazad. Inače, onako u žurbi čovjek radi razne stvari, trudi se, otvara nove teme, sreće nove ljude. Pokušali smo podvući crtu. Ono što nas je najviše iznenadilo, to su brojke. To su bili stvarno fascinantni rezultati, broj ljudi koji je radio s nama, sati, volonterski, prihodi, donatori. Mislim, sve ono što čini jednu, rekla bi tako, razvojni put i poslovni tijek rada jedne udruge. Krenuli smo u vrijeme kad je bilo potreba za socijalnim intervencijama kao posljedica rata, pa smo onda otvorili neke teme vezane za socijalne usluge, za stare, pa starije osobe u gradu i nešto šire, pa zatim smo radili na prevenciji suicida, dosta smo se bavili temama revitalizacije ratom pogođenih područja, tako da je tu bilo dosta socijalnih intervencija, ali onda paralelno s tim su krenule sve ove razvojne priče, jer iako je bilo naravno sličnih organizacija koje su kao organizacije civilnog društva utjecale na svoj okruženje na svoj način, civilnog društva kao takvog, kao sektora nije bilo infrastrukture, odnosno okvira u kojem može bolje i kontinuirano djelovati, pa smo se onda dosta toga uhvatili, rekla bi, zajedno s kolegama iz svih krajeva Hrvatske, volonterski, oko osnivanja svega što je nastalo. Naravno, puno je pomoglo da je sa strane vlade bio pokazan interes, postoje ured za udruge vlade Republike Hrvatske koji je to cijelo vrijeme održavao tu cijelu priču, manje više osim nekih prekida, i sve ono što je drugo nastalo, to je stvaralo i za nas bolje uvjete za rada, tako i nešto što je otvorilo drugima prostor. Razvoj volonterstva kao posebna tema, to nas je, mene osobno, a i kolege, potaklo da nešto pokrenemo drugačije, da stvorimo sustav koji će omogućiti ljudima da sudjeluju kao volonteri. Pa što reći, sa razne inovacije koje smo otvorili. Rekla bi, socijalno poduzetništvo, neka četiri osnovne tako tematske cjeline u koje smo ušli i napravili neke stvari. Ono što nam je kao princip bio da pokušavamo biti kontinuirani, da ne idemo od projekta do projekta, nego da ako se zauzmemo za neku tematiku, da je pokušamo što duže održati, s njom se baviti. Da, evo, kao što ste rekli, za neke ste se teme prilično zakačili i dobro ih razradili. Meni sada pada na pamet kako bi ovaj grad izgledao bez sada, zato što ste mi gošća, pa da sada vas hvalim, ali kako bi ovaj grad izgledao da nije bilo udruge Mi, da nema ovakvih projekata. Mislim da neke vaše usluge zaista sada već shvaćamo i zdravo za gotovo. Ja kada pričam i sa našim starim građanima, svi stalno spominju vaš centar, udrugu Mi, nekako to je sve postalo normalno. Kako bi, na primjer, život mnogih... Nekako mi je malo teško istaknuti nas u odnosu na druge koji također kontinuirano radi, da nema toga što su napravili, grad bi bitno drugčije izgledao. Ne samo, znate, naš je fokus na možda skupinama koje su malo više ugrožene. To ljudi lakše prepoznaju, ranjive ljude, ranjive skupine. Međutim, postoje druge teme oko koje su se ljudi jako založili, tako da su napravili promjena i vezano za zaštitu okoliša, zaštitu ljudskih prava, promociju određenih tematika. Tako da, ne samo u Splitu, nego i šire, nastalo je puno toga. Mislim da smo postali malo bolje, sofisticirano, više sofisticirano društvo nego što bismo bili. To je ono pitanje odgoja. Je li dovoljno samo hrana i da je djeci
toplo, da su djeca u toplom i sita, ili je potrebno još nešto oko odgoja, oko odnosa, oko vidi ti stvari kulturne razine. Mislim da je civilno društvo tu napravilo puno. Da, i vi ste to poticali, naime, vi ste pokrenuli te volonterske centre u Hrvatskoj. Pa, mi smo bili prvi, da. Mm-hmm. Da. Mm-hmm. I sad postoji eto i mreža kao organizacija. Da, još uvijek ste regionalni centar, je li tako? Jesu, da. Znači, vama se na neki način svi obraćaju, vi koordinirate. Koja je vaša uloga zapravo? Naša je uloga u jednom dijelu da održavamo cijelu priču, da zagovaramo na razini države, zajedno naravno s kolegama, da otvaramo nove prostore u stručnom smislu, uvodimo nove tematike koje su to vezane. Nama je lakše komunicirati na europskoj razini i međunarodnoj, zato što eto, skupio se jedan tim ljudi kojima je to specijalnost, pa onda se baš više s tim bave. Surađujemo s drugima koji imaju možda nešto više funkciju koja je više lokalna nego što je tako malo općenita. Mm-hmm. To ja bih rekla, to je jedna razmjena, ali eto, kontinuitet nam možda daje određenu prednost jer nešto ipak se nauči malo više ako ste dugo u temi. Da, ono što mi je zanimljivo, donijeli ste mi jedan mali letak, malu knjižicu 20 godina vašeg djelovanja i onda se tu spominju prihodi u udruzi, povrat u državni proračun, da. Ukupno trajanje radnog odnosa u udruzi. To su sve stvari koje se olako zaboravljaju kada se prozivaju udruge, civilno društvo, koliko se vraća u proračun. Da. Ja u stvari zaista ne znam zbog čega ljudi na pozicijama odlučivanja toliko žele učiniti društvo jednostavnim. Zašto ne bi postojale udruge koje čine društvo složenim, koje čine puno novih opcija u kojima mi možemo napraviti promjenu. Zbog čega to ne bi bilo moguće? Što više različitosti, mislim da smo time i bogatiji. Otkrivamo načine kako ćemo zaštititi neke skupine, kako ćemo potaknuti razvoj, kako ćemo podići razinu. Mislim da je tu negdje bitna uloga civilnog društva, da pazi, da podiže razinu raznim temama. Stručnu, kulturnu, zahtjeve određene, tako da postajemo bolje društvo. Ja zaista ne vidim gdje je tu problem. Mislim da ima dosta naivnosti ili, ako ne bih rekla, eto, kritičnosti u tome. Udruge bi trebale, valjda zbog toga što uključuju volontere, raditi potpuno besplatno, biti besplatne. Ne vidim zašto bi. One su, dovoljno je što su neprofitne, znači ne rade da bi stjecale dobit, nego određenu društvenu funkciju obavljaju dijeleći prihode koji se tu javljaju. Evo sad, zadnje vrijeme, naravno, europske fondove, što je značajna stvar. Da, ali svi kažu, pa nek se udruge jave na europske fondove kada se god režu državna sredstva, ali zapravo to je jako povezano, ne možete se tako prijavljati. To prebacivanje imati, sa izvora financiranja teško je u velikim sustavima, kamoli malim organizacijama sa par ljudi koji vode posao. To zaista nije jednostavno. Mislim da bi tijela na razini države trebala biti opreznija u tome. Da, ono što sam imala prilike čuti u razgovoru s nekim pripadnicima iz nekih udruga, da se čini da je takva namjera ili je to njihov osobni stav, ne znam, zato i vas pitam, da se ponovo želi provesti institucionalizacija. Godinama smo govorili da je dobra ta deinstitucionalizacija, da udruge preuzimaju neke poslove, da udruge obavljaju, pružaju nekakve usluge puno jeftinije nego državne ustanove. Je li ima istine u tome? Što reći? Znate, najlakše je tako kad si pogođen, onda jednostavno ocijeni drugu stranu. Ja bih rekla da ima tu različiti stvari, da jednostavno naši razvojni procesi idu vrlo sporo i sa svakom promjenom garniture koja odlučuje se jednostavno otkrivaju nove teme. Civilno društvo je po tome novo, deinstitucionalizacija je nova. Za njih to znači provesti uslugu izvan institucija države. Uh-huh. Međutim, postoje pružatelji, ako sad pričamo o tome, pružatelji socijalnih usluga u različitim drugim strukturama i da pače za male zajednice je to vrlo potrebno. Ne može svako selo imati svoj, ne znam, dom koji će sve pokriti, sve potrebe za sve skupine. Ali je dobro da postoje usluge u zajednici. To je nešto što cijeli svijet razvija i želi imati. Zato je meni neobično, ali mislim zbog toga što je to na izvjestan način novo, naši su procesi spori, da se eto tako događa da se neki procesi koče. Da. Ja, da, mislim da nismo dobili dovoljno poticaja, slažem se s kolegama, nismo dobili dovoljno poticaja za usluge u zajednici.
Da, ali evo, jako ste dobro to rekli, mi možda u Splitu u većim gradovima i mislimo ako se neka udruga ugasi, pa već će se skrpat nešto. Ali baš to što ste spomenuli, mala mjesta koja itekako ovise, kada je u svibnju bilo rezanja, nacionalna zaklada, mnoge udruge su imale problema, a čujem popriličan broj otkaza ljudi koji su radili. Pa čujte, to je mislim u poslovnom smislu vrlo neozbiljno bilo u svibnju da najavite rezanje polovice ugovorenog budžeta, što znači da već u sljedećem mjesecu vi nemate čime platiti ljude s kojima ste sklopili ugovore. Mislim, to je ozbiljan poslovni odnos, ne znam ko drugi može funkcionirati u takvim uvjetima. Jedino što je bilo moguće za većinu organizacija je slati ljude na Zavod za zapošljavanje. Da. I onda, a oni njihova, opet da. Onda idu sa svojom sudbinom dalje, tako da se izgubilo jako puno. Da. Zašto to spominjem? Evo, vi imate 20 godina, djelujete, uspijevate, nije lako. Evo, i svakoga dana imate neke nove borbe, stalno neke nove odluke, promjene, morate se stalno boriti za svoje mjesto pod suncem, ali za svoje korisnike, naravno. Tako, ja bih rekla da je to jedan stil života koji to omogućit će nam vitalnost, pa se eto veselim da ću sa našim korisnicima također ući u tu dob tako dobro pripremljen. Aha. Kako biste vi ocijenili civilni sektor u Splitu? Nažalost, ja vidim da zadnjih godina on na izvjestan način gubi elan, premda ima upornih, kvalitetnih organizacija koje dugi niz godina rade, vidim i inovacija, vidim novih stilova u civilnom društvu, što je također dobro, čini jednu pluralnost u našoj sredini. Kod mladih ljudi postoji interes. Međutim, je li dovoljan interes kod mladih ljudi? Pa ja bih rekla da ga ima. Aha. Naravno, tu kako govorimo o statistikama, to zaista nije predmetno u ovoj temi. Dobro je da se javljaju mladi zainteresirani da nešto organizirano naprave, da promijene nešto. U području kulture, u području, ne znam, filantropije, humanosti, ne znam čega, sve što izaberu kao svoj put. Da, prekinula sam vas, rekli ste, gubi se elan, ali ima nekakvih pomaka. Pa meni je teško kad se vrati nazad, mi smo znali okupiti oko 100 organizacija na danima volonterskog rada. Naravno, ne mora to i dalje biti interes, a mi zaista danas teško možemo okupiti 100 organizacija, što znači da je negdje lokalna naša zajednica posustala u njegovanju civilnog društva. Bilo da su to mali grantovi, odnosno način financiranja za male inicijative i male organizacije. Drugo, na razini države od te silne brige da udruge ne zna, ne pronevjere, ne otmu, ne zna što da naprave u ovoj zemlji, taj novac su uspostavljeni vrlo strogi financijski standardi u smislu financijsko-administrativnog vođenja organizacije. Puno organizacija je prestalo raditi jer ne mogu to ispratiti. Morate imati knjigovođu, vrlo ozbiljno planirati, imate financijske planove, imate niz raznih drugih stvari za koje treba kontinuirani rad stručnog osoblja. A to su najčešće vodili entuzijasti koji bi uz neku podršku knjigovođe blagajnika napravili jako puno posla tokom godine. I podršku lokalne zajednice, grada, općine. Tako. Međutim, sad to izgleda posve drukčije. Ne znam, bili smo u jednom manjem gradu prošle godine sa nekih 50-ak aktivnih sudionika civilnog društva. Oni su rekli, ja to više ne mogu. Ja ne mogu, ja odustajem, ne znam, od natjecanja boksača, od mažoretkinja, od mandolinskog sastava. To je, vjerujte, bilo jako tužno. Zato što oni nisu mogli zadovoljiti takve zahtjeve. I tako da civilno društvo, eto, ide. U našem gradu je došlo do rezanja načina financiranja. To jednostavno kontinuitet je prekinut i dosta malih organizacija više to ne može ispratiti. Da, i što bi se po vama onda tu trebalo mijenjati? Možda napraviti neku klasifikaciju udruga ili... Možda će grubo izgledati da bi htjela biti, mislim, operacija mozga. Nešto bi trebalo promijeniti u pristupu. Onda će se pronalaziti način i ti mali prostori u proračunima da se lokalni sredina da stvarno potiču to što postoji. I ako ne postoji, da pronađu ljude koji su entuzijasti pa da ih negdje odnjeguju. Jer time će oni biti sretniji, time će ostajati u toj svojoj sredini, neće odlaziti za 2 eura bilo gdje okolo. Ostaćemo bez ljudi.
A civilno društvo je ujedno i način da ljudi se nekako afirmiraju, da postaju ono što jesu, da se mogu. I dobar je način za mlade ljude da uče se poslovanju na neki način i kao početak karijere, možda i kao, evo, u mom slučaju, ja sam bila u državnoj službi pa sam završila u civilnom društvu nekakvu. Mislim, to može osigurati vrlo zanimljivu poslovnu karijeru stručnjacima. Da, ali još uvijek nismo svjesni toga, pričamo o poduzetnicima, trenutno im se puno pokušava pomoći i izaći u susret, ali udruge se još uvijek nekako sa sumnjom promatra. Da, oni su isto poduzetnici, samo što njihova nije ideja stjecanja dobit svoje. Znam da ni privatni poduzetnici jako teško posluju, uopće ne sumnjam, ali ovdje je već a priori definirano da nećete postizati nekakve financijske koristi, odnosno dobit. Uzimati dobit. Znači, sve što se razvije ostaje nazad u organizaciji. Da, to je moje sljedeće pitanje. To socijalno poduzetništvo. Da. Možemo li uopće govoriti o tome kod nas? Prije emisije smo komentirali nekakve natječaje, kako se olako to sve mijenja, dodaje, oduzima. Imamo razno razne strategije, a ne ponašamo se u skladu s tim strategijama. Natječaji nisu prilagođeni tome. Točno. Strategija je donešena, što je vrlo važno, to je velik proces u kojem su sudjelovali jedna i druga strana, rekla bi i država i civilno društvo, kao prostor u kojem bi se moglo otvoriti krasnih stvari za povezivanje javnog i civilnog sektora, poslovnog sektora, zapošljavanje ljudi u nekom riziku ili zapošljavanje mladih ljudi, zapošljavanje u sredinama koje nemaju puno kapaciteta. To je, mislim, sjajan način. I to koriste brojne zemlje okolo. Međutim, evo, koliko u mom iskustvu već se 4 godine odgađaju obećana sredstva za socijalno poduzetništvo. Ove godine u ljeto, 7. mjesec, objavljen je natječaj kao za programe koji će poticati i promovirati i podizati razinu znanja oko socijalnog poduzetništva. Ne direktno za socijalne poduzetnike. A taj direktno za rad društvenih, odnosno ispravnije reći društveno poduzetništvo, društvenih poduzeća, on još nije objavljen. Mi ga čekamo već evo 4. godinu. Evo da malo pojasnimo gledateljima taj koncept socijalnog poduzetništva. Da. Znači, on ima nekakva 3 osnovne svrhe. Jedna je društvena svrha da se napravi nešto korisno za zajednicu, za neku određenu skupinu, također i da zapošljava ljude koji su u nekom riziku i teže su zapošljivi. To mu je jedna svrha. Druga je gospodarska, znači da radi jednu djelatnost koja ima svoje tržište, može ponuditi ili proizvode ili usluge. I treća stvar je ekološka, da se vodi računa o tome da je zajednica da bude održiva. Znači, ta sva 3 elementa trebaju rezultirati nekim radom koji je svrhovit, koji bi trebao donijeti neku dobit, a ta dobit bi se opet trebala vratiti nazad u poslovanje, ne u vlasništvo, recimo, nečije ili grupe ili osoba. Vid toga mogu biti, evo, kao što je centar za pomoć u kući, na primjer, jedan vid, ili neke društvene, ili zadruge. Zadruge? To je počelo malo kod nas sve više. Ili ovaj DO, mislim, najklasičnije poduzeće ovog tipa također može biti. Aha. Tako. Ustanova također. Mislim da i zaklade u nekim dijelovima mogu obavljati neki dio takvih aktivnosti. Znači, izlaze na tržište, to je činjenica, rade usluge ili zapošljavaju ljude u riziku, odnosno koji su u riziku da budu marginalizirani po nekoj osnovi, i na taj način utječu u svojoj sredini uz jedan svijest o održivosti. Evo, spomenuli ste neke projekte vaše udruge, je li vam pada na pamet projekti nekih drugih udruga baš tog tipa? Je li možemo reći da to uopće kod nas još zaživilo ili mi ti uštapkamo? Bilo je pokušaja, svi smo nekako zapeli u tim nekako sukobljenim tumačenjima. Ne znam, evo, kolege iz Čakovca su isto tako krenuli sa zadrugama, pa sa poduzećima, pa sad čujem da opet to sve pokušavaju fuzirati jer, ne znam, sukobljeni su neki propisi, na primjer. Jer problem je... Te zadruge su jako problematične, zakonski. Što bih rekla, niz je problema. Nama je bila ilustracija ovog ljeta da smo zbog tehničkih razloga nismo prihvaćeni u natječaju, jer smo išli u partnerstvu kao udruga i naš centar za pomoć u kući, znači socijalna ustanova. Oboje neprofitni, ali s obzirom da je udruga vlasnik tog svog poduzetića, neko je procijenio da bi to moglo biti u nekakvom sukobu. To je
nonsens, jer u strategijama se navodi da civilno društvo treba osnivati takav vid rada, jer će to ujedno i pomoći samo financiranju, osim što radi nešto što radi, trebalo bi to. Međutim, kod nas je sve to tako, stavlja se u kontekst poslovanja. Zaista mislim da ljudi nemaju dovoljno znanja da zbog toga to dolazi. Da, ali evo, zbog ove, na primjer, naše teme, možemo nekoga potaknuti da razmisli, uđe baš u takav jedan vid poduzetništva, možda se bori za promjene. Da ste mi to rekli još prije godinu dana, ja bi to gorljivo zagovarala, jer je to jedan dio, mi smo na kraju primjer da se može živjeti nama, kod nas 25 ljudi radi i zarađuje za svoju obitelj radeći u organizacijama civilnog društva, znači našoj udruzi, socijalnoj ustanovi, zakladi i poduzeću. Znači, to je bio vid zapošljavanja, pored toga što smo nešto radili. Tako mislim da bi ja to rado preporučila, mislim da to jako oživljava zajednice, da bi to bilo sjajno. Znači, tim sad me strah, ja ne vidim kontinuitet u pristupu i politici. Da, a onda sad moje pitanje, vraćam se opet na mlade, prvi korak ka tome možda je da se uopće upoznaju sa takvim oblicima, udrugama, organizacijama, da uopće upoznaju što je to da bi promišljali uopće pokrenuti možda tako nešto. Moramo onda pričati o tom promicanju volonterstva. Kako tu stojimo po vama? Meni se čini da su te škole... Da. Posljednjih nekoliko godina počele pričati o tome. Nisam tako davno izašla iz osnovne, iz gimnazije. Nije se toliko puno pričalo o tome. Čini mi se da je to zadnjih možda tek 5-6 godina da se malo... Možda je takav broj da se više vidi, ali mislim, ta praksa zaista već godinama postoji u našim školama i osnovnim i srednjim školama. Ta suradnja lijepo ide, počinju se i novi veći opsežniji programi. Tako da čini mi se da je to na dobrom putu. Inače, volonterstvo je dobilo podršku u raznim dijelovima. Ona je samo po sebi afirmativno, je pozitivno, je primjenjivo je. Tako da je, mislim da to je tako jedna zdrava snaga civilnog društva, da ona može biti dosta važna. Ali kad ste spomenuli mladim ljudima, osim volontiranja, ja bih zaista i predložila da krenu, da pokušaju poslovati kroz udruge, organizacije civilnog društva, svu pomoć im možemo pružiti i kroz centar pomoći, naš centar podrške za civilno društvo, tehničke informacije, sve što je potrebno, imamo taj dugogodišnji program STEP i naravno tu je internet sa niz korisnih sadržaja, jer smo u mreži nacionalnoj, kako za volonterstvo, tako i za civilno društvo. Pa tu ima dobrih stvari koje bi mogli upotrebiti za tako jednu inicijativu, dok čekaju možda neki drugi posao ili možda se stvarno tu zaustave i naprave karijeru i važan posao. Da, znam takve neke ljude, mlade koji zaista rade velike stvari. Sada mi je nešto palo na pamet, možda ne znate, možda znate, ali evo, malo povezujem teme. Znam da mladi koji žele osnovati vlastitu nekakvu tvrtku, obrt, da imaju razno razne poticaje, doprinose godinu dana, tu mi se na neki način ipak pokuša izaći u susret. Je li takva situacija s udrugama? Je mlada osoba, ako nema financiranje za hladni pogon, ako nema... Ovisi opet od projekta. Ali postoje nešto drugo što stvarno pozdravljam, to su natječaj ministarstava koji kao prednost navode novo zapošljavanje. Aha. To je ujedno jedan dobar način. Drugo, postojile su također aktivne mjere zapošljavanja preko javnih radova ili nekih drugih oblika gdje se preko takvih mjera HZZ financirao plaću ili već dio tih zaposlenika. Mi smo ih koristili na stručnom osposobljavanju, a poslije isto tako kao suradnike na EU projektima ili neke druge oblike. Mislim da to je jako dobro i to je vrlo korisno i za same organizacije, jer dobiju kvalitetno obrazovane ljude koji će učiti ujedno i doprinositi tim organizacijama. Evo, mi smo krenuli tako sa 4 nova, mi zovemo stažisti, odnosno bili su na stručnom osposobljavanju, 3 sad zaposleno kod nas. I novim projektima smo otvorili radna mjesta koje su ministarstva objavila. Tako da, kad govorimo ima li podrške, ima ih, na raznim razinama ih ima, samo mislim da bi taj jedan opći pozitivan stav
ne bi nam škodio. Da, možemo li onda reći i mladima i onim malo starijima koji bi se odlučili baš na takav jedan vid i socijalnog poduzetništva, da kao u biznisu kada kažu poduzetnici nađite rupu, nađite svoju nišu, neki put, ima još prostora za splitsku scenu civilnu ili tako? Ja sam sigurna da ima. Što se tiče tržišta, tu smo malo tanki ako govorimo baš o nečem što je gospodarska djelatnost, jer je to... Tu se teško snaći aktivnijima u tom području, međutim stvarno može se pronaći neka niša ili možda biti hrabar pa krenuti preko granice, napraviti nešto tako, tog tipa. Da, rekli ste da imate dobru suradnju sa Europskom unijom, imate ljude koji su specijalizirani. Kako je to uopće tamo uređeno? Mi volimo uvijek baciti pogled, vidjeti kako su vani stvari posložene. To je zgodno. Mi sudjelujemo u raznim međunarodnim projektima. Sad smo trenutno u dva veća. Prošlih godina smo bili u jednom trogodišnjem velikom programu na temu starijih osoba. Sad je volonterstvo i migracije, odnosno izbjeglice. Sad radimo na tu temu. To je sad, da, aktualno prilično. Tako da smo u kontaktu s ljudima okolo. Pa mogu reći da smo mi u nekim temama dosta napredni, pogotovo ako se usporedimo sa tu svojom okolinom bližom, ovako u ovim našim područjima. Napravili smo puno u Hrvatskoj, infrastruktura je jako dobra, svi je sa zanimanjem prate, htjeli bi je preuzeti na taj način. Nešto, ja koristim riječ infrastruktura, to su zakoni, procedure, uredi, zaklade, sredstva, na taj način i kako se jedno civilno društvo može otvoriti ovaj prostor za funkcioniranje. To kod nas postoji. Napravili smo neki iskorak, jesmo, ipak. Jesmo, tu smo pogotovo u području volonterstva dosta dobri. Inicijativa, po mome, uvijek dolazi od civilnog društva, ali i s druge strane također imamo dobre sugovornike najčešće. Ono što bih svakako spomenula prije naše male pauze, nagrade volonterima koje su dodijeljene u Hrvatskom narodnom kazalištu, našem u Splitu, u prosincu, sad već prošle godine. To je uvijek lijepo kad se tako okupite svi na jednom mjestu. Pa to bude stvarno dirljivo svaki put i to budu ljudi koji rade nešto dobro, a ne očekuju ništa posebno. Međutim, to bude tako jedno simbolično hvala, simbolična ne samo zahvala, nego i pohvala. Tako da se to ipak vidi da je negdje neko priznao to što su radili, u čemu su sudjelovali. I bit nam je ta, meni je lijepo vidjeti različitost, imate djece, mladih, pa starih, pa srednjih, pa stručnjaka, pa ne znam, ljudi na vodećim ulogama u nekim tvrtkama, neko koji je podržavao civilno društvo i volonterstvo. Tako, eto, tako sad i taj ambijent kazališta stvara tu jednu svečanu atmosferu. Ranije godine smo imali nešto malo drugačije, imali smo bal volontera. Tako nekom se od nas tako se sjetio da zašto bi Hajduk imao bal, a volonteri ne bi. Pa smo nešto tim tragom krenuli i dugi niz godina zaista imali velika događanja, ali zato nam je bila važna financijska podrška grada, moram reći, godinama, ali ona je izostala, ima par godina, pa smo se mi odlučili kako to drugačije napraviti. Imamo još uvijek podršku ministarstva zaduženo za socijalnu politiku, gdje je i volonterstvo u njihovom mandatu, tako da kroz takve programe ostvarimo neka sredstva pa provodimo tu aktivnost. Ono što mislim da je Split specifičan i poseban, to da dodjeljuje ista priznanja, iste vid diplome za volontere koji volontiraju u različitim organizacijama. Koji se bave različitim nekim područjima djelovanja. To je jedna poruka. S druge strane, se svaki put čestita, odnosno nagrađuje, rekla bi, ali to je nagrada u smislu zaista čestitke, jedne plakete i tako rada naših umjetnika splitskih, kojim se istaknu neke organizacije koje su baš te godine nešto napravili. Naravno, nije to pravo natjecanje, nego uočili smo vas, pa ćemo naš savjet za razvoj civilnog društva odabere nekoliko organizacija da im dodijeli takva priznanja. Možemo li reći da među volonterima vlada podrška, da nema onoga, a zašto se vi bavite sa životinjama, a vi s djecom, nema toga. Jednostavno svak nađe nešto svoje i poštuju. Mislim da smo povukli tu liniju. To je ista filozofija, to je isti pristup životu. Samo, ne znam, vama se sviđa raditi kolače, meni gulaš. Mislim, to su jednostavno načini kako mi to teme koje odabiremo. Ali negdje taj duh, taj interes, to je valjda zajedničko. Da, a nikada nije kasno početi volontirati, to dokazuju brojni naši umirovljenici, je li tako? Točno. Koliko ih imate, otprilike?
kod vas? Pa čujte, na našim društvenim aktivnostima u centru Zlatno doba imamo lijepi prostor dole na zapadnoj obali gdje se okuplja ne samo naši stari, nego i razna kulturna događanja, predavanja, okuplja i druge ljude u tom prostoru. Oni su dosta angažirani, naravno ispunjavaju neke svoje teme, svoje interese, ali sudjeluju tako, volontiraju u različitim aktivnostima. Da, o tome ćemo još više, ali nakon male pauze, poštovani gledatelji, ostanite svakako s nama, vraćamo se uskoro. Višegodišnje iskustvo, vrhunski, najučinkovitiji tretmani, Beauty Centar Gorica. Zablistajte uz trajnu šminku. Pomladite se tretmanima laserom, sve nepravilnosti i problemi na koži postaće prošlost. Uklonite kapilare mikrovalovima, a bore, ožiljke, strije ili celulit Carbox terapijom. Neželjene će dlačice nestati nakon tretmana laserom ili depilacije šećernom pastom. A višak kilograma se istopiti uz kriolipolizu, kavitaciju, radiofrekvenciju ili tretman HIT uređajem Hidrokolon. Vaša adresa za blistavi izgled, Kuća zdravlja i ljepote Gorica. Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca, organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Dobrodošli u Ledenu bajku. Veliko splitsko klizalište otvara svoja vrata na glavnom trgu shopping centra Molo Split. Već od 15. studenoga pa sve do 15. siječnja zabavite se na velikom klizalištu. Ne usuđujemo se najaviti hladnu zimu jer vam garantiramo vruću zimsku radost. Pridružite nam se. Svakodnevne disko zabave na klizaljkama, proslave dječjih rođendana na klizalištu, hokej na ledu. Od 15. studenoga do 15. siječnja klizalište je otvoreno svaki dan od 9 do 22 sata. Dobrodošli u Ledenu bajku. Veliko splitsko klizalište na glavnom trgu shopping centra Molu Split. Ho, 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 ho! Doktor Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag. Nastavljamo razgovor o civilnom društvu s naglaskom na udrugu Mi koja je prošle godine obilježila 20 godina svog postojanja. Naša gošća je Nive Sivelja, direktorica udruge Mi Split. Otvorili smo nekako tu temu starijih osoba, umirovljenika u našem gradu. Spomenuli ste i rad Zlatnog doba. Da. Ja bih vas molila da malo podrobnije to sve skupa objasnimo. Uvijek ima novih umirovljenika, budućih. Naišla sam na jednom portalu savjet da bi zaista ljudi trebali i nekoliko godina prije umirovljenja početi planirati. Zato što se život zaista drastično promijeni. Naišla sam na podatak da odjedanput dobijete 50 sati slobodnog vremena, na što niste, ako ste radili, navikli. Puno toga se promijeni, treba o tome razmišljati, mnoge to nekako uhvati nespremne, ali vjerojatno je to kriv društveni moment i naš način razmišljanja, o tome ćemo pričati narednih pola sata, ali zato bih baš htjela da malo se za početak usredotočimo na Zlatno doba. Od usluga aktivnosti, kako izgleda jedan dan kod vas? Tjedan. Zlatno doba je nastalo nešto kad smo uspjeli
Rekla bi užili tu dobro utemeljiti program socijalizacije starijih osoba. Mi smo ga počeli 98. a onda 2004. smo započeli projekt u suradnji s gradom Splitom. Dobili smo na korištenje krasan prostor, mi smo osigurali sredstva za uređenje. To nije prevelik prostor, negdje možda 130 kvadrata, 150 kvadrata, ali na lijepom mjestu, sad već to se zove zapadna obala, tako da je postalo i na neki način i atraktivno i privlačno našim starijima. Osjećaju se uvaženi da dolaze na mjesto koje nije negdje sa strane, u mraku, nego je lijepi prostor koji ujedno predstavlja jednu, sadržava u stvari tri elementa. Jedan je mala polivalentna dvorana koja je često korištena i za izložbe, pjesničke večeri, prezentacije književne, stručne, a ujedno kroz jutro služi kao gimnastička dvorana za naše umirovljenike. Postoji tamo i klub, čitaonica, postoji internet kut, postoji kuhinica gdje se nekad neki recepti testiraju i tako. To je jedno, eto, mjesto za učenje. U toj dvorani se i uči na teme koje zanima naše ljude. Često su organizirani tečajevi jezika, informatičke pismenosti, likovnih tehnika, ne znam, razno raznih tema kojim se pojave u tom fazama pojedinačnim da nešto tako novo nauče. Imaju i cikluse predavanja, proljetne i jesenje. Ima i tako i kulturnih i drugih različitih prezentacija, tako da održavaju te svoje interese u raznim područjima otvorenima. I naravno mogu doći u čitaonicu, mogu doći na internet, mogu doći, ne znam, komunicirati, pogledati, porazgovarati, posavjetovati se. Eto, to je mjesto tog tipa. Ono se u stvari oslanja na naše istraživanje, rezultate naše istraživanja kad smo htjeli i provjeravali što to starim osobama treba. Onima kojima su vitalni treba im tako nešto. Civilizirano kulturno mjesto, sadržaj u kojima oni mogu participirati, sudjelovati, pomalo se uključiti. A da to nisu ono klasični, ne znam, nekad možda se neko sjeća klubova gdje se igrao šah i karte, to su kao umirovljenički klubovi, ovo je nešto posve drugo. Znači, to je mjesto gdje se njeguje, pazi na standarde komunikacije, da se otvaraju tako nove teme i sadržaji i tako otvara se jedna, eto, dobra klima. Nekad oni odlaze na izlete, šetnje, plesove, tako zabavne, ima i takve stvari. I naravno, neki od njih volontiraju, pomažu drugim ljudima ili sudjeluju u našim akcijama. Eto, to je taj dio socijalizacije. To je centar Zlatno doba. Ono je iza njih, iza nas. Surađujemo dugi niz godina sa osnovnim školama. Svakog 1.10. to je Međunarodni dan starih osoba. Otvaramo izložbu dječjih likovnih literarnih radova Volim baku i didu. Ili kako već, možda književno, ali to je to. Tu se okupe i bake, i mame, i tate, i djede, i učitelji, učiteljice, i bude lijepa jedna prilika gdje djeca zaista u tim svojim radovima izraze što to, kako oni vide svoje starije. Ono što me zanima je, pretpostavljam da mnogi neke svoje talente tek počnu otkrivati u tim godinama. Kroz vaše radionice, te aktivnosti, zagriju se možda za nešto, otkriju nešto što je bilo skriveno mnoge godine ili zanemareno mnoge godine. Tako je. Pogotovo te umjetničke tehnike razviju. Neke jako vole pjevati, tako da ta naša druženja uz pjesmu, naši se ljeti presele na Matejušku. Ako sretnete ljude koje pjevaju tako oko klupica nekoliko, znači tako u srednjoj su dobi, ono, i ovaj u srednjim ili zlatnim godinama, vrlo je vjerojatno da se radi o našim članovima kluba. Da, ono što me također zanima je zapravo oni, ja pretpostavljam, tu sklapaju nova prijateljstva, a i nove ljubavi čujem, ima i toga. Kao i svuda gdje se ljudi sreću. Tako da zaista možemo reći žive punim plućima. Pa, čini mi se da, neki su odlično, dobili smo mi krasni neki tekst ovaj osvrta na to što je njima značilo to sudjelovanje. Neki su bili u prvim momentima depresivni, nespremni na komunikaciju, pa su ih njihovi poznati pomalo doveli u takvo mjesto i eto, pažnju jednu naše kolegica koje su dolje dobili su osjećaj povjerenja i sigurnosti pa su posve promijenili svoj život. To je tako bilo nekakvi stvarni. Neki su uvijek, znate, živahni, otvoreni, oni to lako napravi. Kod nekih drugih ljudi baš to ne ide tako. Život ih malo pogodi, ostanu po strani same i onda doći na takvo mjesto je za njih važno.
Da, ja bih tu povezala zapravo vaš portal Seniori.hr. Ja sam bila na tom portalu i imate zaista zanimljive teme. Baš onako za svakoga po nešto. Od nekakvih znanstvenih, zdravstvenih tema, usluga, mogu dobiti informacije, ali i o nekakvih promišljanja o životu, kvaliteti tako života. Tako je. Pa Seniori.hr je nastao kao pilot projekt, kao nekakva inicijativa, nova jedna priča, u međunarodnom programu NetAge koje smo radili s kolegama iz Italije, Slovenije, tu nizom zemalja, 6 zemalja je bilo sada, ne nabrajam, u stvari jedan međunarodni kontekst u kojem smo mi provjeravali kako žive naši stari i kako može civilno društvo participirati u tome i učiniti taj život dobrim u suradnji sa upravom, tako da partner udruzi mi je bio grad Split i tako i svake zemlje smo imali neko tijelo koje predstavlja upravu, jedno koje predstavlja civilno društvo. To je bio zanimljiv miks i to nam je u stvari omogućilo puno novog učenja. Mi smo u stvari angažirali i sad već uspostavili krasnu suradnju sa svim osobama, organizacijama koje rade u interesu starijih u gradu, od Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, mirovinskog, patronažne službe, domova, socijalne skrbi, zdravstvenih. Tako jedan cijeli miks i naučili smo da nam u stvari fali povezivanja, integracije, da svako radi u svom fahu, a da je u stvari u sredini čovjek i da nekako kad bi pronašli načine da to negdje povežemo, da bi pomoglo. Jedan od načina je bilo i uspostavljanje tog portala. Mi ga eto od završetka projekta u stvari volonterski nismo dobili nikakvu financijsku podršku za njega, ali ga vodimo kao mjesto gdje možemo stvarno okupiti važne sadržaje i važne informacije, tako da gdje god možemo na neki način obogatiti seniore, to i radimo. Pokušali smo ga afirmirati kao neprofitni medij, nekako opet smo upali u rupu administrativnih propisa. Ne znam, možda će se i to promijeniti nekako. Nisu nas uspjeli prepoznati, ali nismo odustali. Evo, seniori žive. Ali to je zapravo jedna velika šteta, jer mi naime imamo i imat ćemo nove valove umirovljenika koji su informatički pismeni, koji su godinama radili na kompjuteru, koji znaju baratati s tim i koji imaju već naviku. Ljudi To je naravno jedan dio priče. Međutim, mi smo seniore radili i za stručnjake, i za obitelji, za one zainteresirane. Mislim, to je jedan cijeli, starija osoba, pogotovo ako je nemoćna, oko sebe okuplja jedan cijeli, vrlo širok krug ljudi koji su moraju biti angažirani oko njih. I moraju promišljati. Na primjer, ples, što sam ja vidjela, ples utječe na kvalitetu života. Eto. Zašto oni ne bi se rekreirali? Točno. Zašto ne bi pazili na prehranu? Ono ružno je zaista čuti kada se kaže, a stari su, šta će njima više išta, oni su gotovi. Mislim, vrlo je zanimljivo kako neke aktivnosti utječu i kakve posljedice ima. Jedna tako zanimljivost davnih dana, naša kolegica organizirala izradu cvjetova od krep papira za starije ljude. To dušo u jednom domu, ali nevažno. I sad su oni učili raditi te male ružice, nešto prisjećali se ti starih vještina koje su nekad postojale. Izradili su, mjesecima su radili tako tu fine, male, sitne predmete. I jedna od posljedica je bila da su izgubili trnjenje u prstima i rukama, da su počeli mirno spavati jer zbog takve vrste vježbe specifične se njima ta tegoba izgubila. Tako da, eto, to je zanimljivo kako bi si čisto fizički, kad se bavite nečim, pitanje je šta će se dogoditi kao posljedica aktiviranjem, eto, nekako naše svijesti, ali i buđenje pozitivnih emocija, novim kontaktima, novim susretima. Kako je potrebna hrana i taj krevet i toplina i liječnik, isto tako je ovo drugo potrebno. Tako je. A možemo li govoriti o tome da mi još uvijek uzimamo starije osobe zdravo za gotovo, ovo što sam rekla, a oni su ispunili su što su imali i sada imaju još samo čekat kraj, to je jedan dio priče, znači uvijek imate različito. Kad pogledamo tu izložbu Volim baku i djeda, tu ćete, mislim, toliko ljubavi, prepoznavanja, povezanosti, znaš da je to fantastično. Nisu naše obitelji, su ipak još uvijek solidne i dobre, ali negdje u stavu postoje, znate, možda malo onako ciničnost i zavist, jer oni imaju penziju, oni imaju svaki mjesec nešto. Riješili su stambeno pitanje i tako. A stari ljudi koliko eto su na neki način sanirane, s druge strane nisu, mirovine su im vrlo skromne, dobar dio njih ne može zadovoljiti svoje potrebe i grad je surovo mjesto za život.
ako nemate nekog tu okolo koji pronalazi ili ima važnu, kako rekla, interes biti s vama kao starijom osobom, može se desiti da se tu izgubite, da niko ne zna, da ste pali, da ste na podu, da niste imali za ručak, da vam je zapuštena kuća, da je higijena ispod razine i tjelesna i druga. Tako da, bez tih usluga u zajednici mislim da bi starima bilo puno teže. Da, što mogu konkretno udruge, evo možemo dati nekome ideju da pokrene nekakav projekt, što bi se hitno po vama trebalo mijenjati i kada gledate u odnosu na inozemstvo, gdje još tu kaskamo kada govorimo o toj hitno, skupini starijih osoba? Mislim da je jako osoba. Hitno u ruralnim područjima osigurati skrb. Ona postoji na ovaj ili onaj način, nekad kroz projekte, nekad financirano iz nekakvih državnih programa. Mislim da su zanemareni vanjski rubovi gradova, pa tako računajući i naš grad. Mislim da bi svaka lokalna zajednica prvo trebala pronaći partnera da im pomogne sanirati starije. To je populacija koja raste. Tako je. A nema mlađe populacije koja može preuzeti na sebe brigu o njima jer ih je sve manje. Jednostavno u nekim selima nema ko pokopati umrlu osobu jer nema mladi koji mogu nositi i ne znam, organizirati pogreb. Tako da događa se nešto što mi zanemarujemo. Imamo fokus na životu, na djetetu, na mladosti i to je u redu. Međutim, nije to cijela priča. Da. Tako je. Ovo što ste vi spomenuli, nekim osobama treba pomoć, u jednom trenutku prestanu biti vitalni, da. Ne mogu sami sve obavljati. Vi imate mi centar za pomoć i njegu, možete li nam reći nešto više o tome kako funkcionirate, koje sve zapravo usluge pružate? Da. Mi centar je, mi smo iskoristili, upotrijebili, rekla bi, zakonsku mogućnost da ili lokalna samouprava ili udruga osnuje takav neprofitni vid socijalne ustanove koja je specijalizirana za usluge u zajednici, za pomoć u kući, ono što se pruža u kućama. Organizirali smo prehranu, organizirali smo i niz drugih aktivnosti, odnosno održavanje stanova, higijene, pomoć oko spremanja obroka, nabavke, plaćanja računa, pratnje kod liječnika, neki vid ove socijalne medicinske njege. Nije to zdravstvena njega, nego socijalna njega. Znači neka pomoć oko higijene starih osoba. I kako osoba. To funkcionira? Je li to isto na volonterskoj bazi? To je nemoguće obavljati na volonterskoj bazi. Naravno, neka podrška, posjete, povremene, manja vrsta pomoći, ali zaista to su i zahtjevni korisnici i postoji jedna specifična rekla bi obaveza kad nekog šaljete, da znate koga šaljete, na koji način i koju vrstu usluge će osobama koje ne mogu se zaštititi u njihovim kućama, znači puštate nekog u kuću. Mi nadziremo to i vodimo računa da ako idu volonteri da su oni pod nadzorom, da je to sve nekako, da u prvom redu osiguramo najranjivnijeg u tom nizu, a to je korisnik. Jer ako je nemoćan, ako je u krevetu, onda znači da je odgovornost naša veća. Kako vam se uopće mogu javiti? Pa već ljudi znaju za nas, brojevi naših telefona su svuda, tako se mogu javiti za usluge. Jedan dio naših korisnika prema uvjetima grada dobiva vid pomoći, pa negdje možda 9 ljudi, 10 ljudi dnevno recimo od ukupne mase naših korisnika uz subvenciju grada. Županija nam pomaže uglavnom oko programa socijalizacije u nekom dijelu, međutim taj vid usluga, one su neprofitne i na minimalnoj razini korisnici u dobrom dijelu i sami financiraju. Imate naime jedan novi projekt, počeo je prošle godine, 2016. još se navikavamo. Veliki naziv, zaštita starih osoba razmjenom iskustva i znanja stručnih osoba te putem edukativnih, savjetodavnih i promotivnih aktivnosti. Već ste imali jedan okrugli stol. Jesmo. Tako? Jesmo imali jedan okrugli stol i predavanje. Otvaramo teme iz domene različitih stručnih službi. Sad smo uključili ured pravobraniteljice, pa smo uključili socijalnu službu, govorimo o tome kako se može razviti dalje udomiteljstvo starih osoba, zbrinjavanje u privatnom smještaju, govorimo o problemima pravne zaštite
oko temama koje su vezane uz čuvene ugovore, doživotno, dosmrtno uzdržavanje, takve teme, probleme koje zatiču patronažna služba, socijalna služba u zajednicama, pitanja vezani za smještaj u domove, sve ono što nekako čime se zadire u tematiku starijih osoba, malo i taj pravni aspekt i onda možda onu mračnu stranu gdje nekad preskočimo i ne vidimo kad su oni zanemareni, iskorišteni, zapostavljeni. A ima toga? Ima. Da, na koji način će se provoditi projekt? Hoće li projekt ide kroz načine i susrete stručnjaka. Mi ćemo naravno sadržaje koje smo dobili od njih staviti opet na te naše seniore, to je mjesto gdje možemo, znači da to ne bude rečeno, ne znam, za skupinu samo 10-50 ljudi, nego da negdje ostane trag od komunikacije koja je nastala, da učimo jedni od drugih, tako da će biti u Šibeniku, u Zadru, imamo suradnike, partnere, ustanove, udruge, udrugu socijalnih radnika u Zadru, dom u Šibeniku i tako. Dakle, da, evo, da taj program NetAge stvarno nam je omogućio krasnu suradnju sa svim službama u Splitu, tako smo imali lijepi okrugli stol sa dobrim sudjelovanjem, baš ljudi koji puno znaju o skrbi o starijima. Tako da imam osjećaj jednog savezništva oko te teme. Što ćemo uspjeti napraviti, vidjet ćemo, ali zaista postoji interes. A ima puno tema koje nisu dovoljno, čini mi se, ni istražene, niti ima neki veliki interes da se o njima priča. Da, za neke zaista ne postoji dovoljan kapacitet, zaista, znate, ograničene su mogućnosti jer su državne strukture često vrlo, kako bih rekla, definirane, ne bih rekla uske, one imaju svoje područje, ali onda možda neke teme ostanu malo po strani. A mi naravno onako mučimo se sa financiranjem, ne možemo osigurati kontinuitet. Možda bi recimo bili spremni osigurati edukaciju jednog dobrog pravnika koji bi mogao sudjelovati u takvim nekim procesima. Mi to nismo se odlučili, uglavnom smo išli na direktnu podršku i pomoć, ali naravno postoje drugi, ne moramo to mi raditi. Radi to, rade i druge službe, naravno i besplatna pravna pomoć postoji kao vid i postoji ured ombudsmana, odnosno pučkog pravobranitelja za neka pitanja i tako. Tako da postoje ti oblici, dobro da znamo za njih, dobro da znamo što smo otkrili, baveći se tom temom jedni od drugih. I onda dolazimo do novih saznanja i eto, bolje suradnje, znamo gdje možemo uputiti neku osobu između ostalog. Da, i rasvijetliti te nekakve pojavnosti i možda i zloupotrebe i zanemarivanje. Da, i mogućnosti, mogućnosti brige i zbrinjavanja. Da, još jedan itekako meni zanimljiv projekt, opet se vraćamo na volonterstvo i nasilje, koje je isto nažalost aktualno itekako. Imate aktualni projekt Volontiraj protiv nasilja. Da. O čemu je točno riječ? Pa to je ono što u stvari na neki način jedna tema koja je u školstvu jako bitna. Pa smo otvorili, pokušali povezati volontiranje mladih ili odgoj za volontiranje i prepoznavanje nasilničkog ponašanja i nekakve reakcije na njih. Na neki način učimo djecu u školama da postaju aktivisti, da uoče, reagiraju, prepoznaju, da shvate da je to i njihova uloga. Učimo ih o volontiranju i njihove stručne službe škola, njihovi učitelji, nastavnici, oni se također educiraju u tom smislu. Pisat će se priručnik, sudjelovat će škole iz raznih županija, otočke, škole iz kopna, volonterski centri, regionalni i lokalni. Tako da smo htjeli napraviti tako jedan malo širi obuhvat različitih iskustava i bit će lijepo te ljude sve dovesti, učenike koji su eto volontirali na taj način, prepoznavajući nasilničko ponašanje i učeći kako će na njega adekvatno reagirati kao mladi volonter. Hoće oni prenositi svoja znanja dalje, hoće to tako biti nekako zamišljeno. Da. Ono što mi je itekako zanimljivo, a to ste mi posebno napomenuli prije emisije, je jedan pojam, da ja krivo ne kažem, volonturizam. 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 Možete li nam rasvijetliti o čemu je tu riječ zapravo? Počeš ilustraciju. To je otprilike da naši turisti koje umjesto da prošeću po rivi i onda odu sa
ne znam, udrugom nekom koja se bavi možda očuvanjem neke plaže i onda odu tamo, organizirano naravno kao dio svog turističke ponude, kao dio njihovog turističkog paketa što bi organizirala turistička agencija, odlaze i sudjeluju sa ljudima iz te udruge oko, ne znam, čišćenja plaže, oko, ne znam, učenja nekakvih novih vještina, pomažući korisnicima neke određene udruge. Znači nešto čime turista kad dođe u zemlju koju posjećuje uspostavlja neposredan kontakt sa lokalnom sredinom, sa domaćim ljudima, prepoznaje problematiku, radi nešto korisno, ako onda nije samo u pasivi. Dobro, lijepo je biti, mislim, na odmoru, to je sasvim u redu, ali jedna grupa ljudi želi taj aktivni turizam. I žele zaista, ne može kupiti, on kupuje slike, hranu, mirise, ali ne može kupiti kontakt. A ovdje se na neki način kupuje taj kontakt i oni uče da ipak dolaze među ljude, da nisu oni došli sad na našu rivu, nego da su došli na našu rivu gdje smo i mi. Tako da i uče i o ljudima i o sredini, tako da je to eto, jedan spoj odgovornog turizma, aktivnog turizma, turističke zajednice uče o tome. Nama je partner u projektu Hrvatska udruga turističkih agencija. Uče biznisi, uključili smo stručnjake sa sveučilišta naših domaćih, stranih, kako bi uopće razbili i otvorili tu temu sa svih strana. Ima li interesa? Ima interesa, to je sad zanimljivo. I malo intrigira. I neću reći klijenata, kako koristika. U fazi smo otvaranja teme i učenja. Imali smo jedan sastanak u Dubrovniku pa je bio u Crnoj Gori. To je prekogranični Crna Gora, Hrvatska, za ovaj južni dio područje Dubrovačko-neretvanske županije i Crnogorskog primorja kao turistički područja koji bi možda mogli, imaju puno takvih sadržaja, puno ljudi dolazi u ta područja, a ovaj aspekt ne prepoznaje, nego dolaze kao konzumenti, bacaju svoje smeće i odlaze. To je ideja, se ta priča malo promijeni, da se u stvari ljudima koji sve više uče i sve više znaju kao turisti, da im se stvarno omogući da još nešto nauče o zemlji koje dolaze i da volontiraju. Evo sad malo nekakav tok svijesti mi u glavi, sada kada to spominjete. Prva pomisao mi je kada ljudi odlaze u Afriku ili negdje pomoći pa spoje to nekako. Kod nas naravno ne može biti tako drastično, a neki će možda reći, a želimo li isticati probleme u svojoj zemlji ili... Ja da bih rekla, to nisu problemi, nego, znate, kad zovete, sad u redu da neki OPG pozove svog gosta da mu bere, ne znam, papriku, maslinu, nešto. To je kao u redu. Da. U ovom slučaju, znači, aktivni, neprofitni organizatori volontiranja koji mogu biti i ustanove i udruge i turističke zajednice, oni mogu, znači, organizirati neki sadržaj koji će turisti u njima participirati. Mogu pomoći oko organiziranja izložba, mogu oko organiziranja oko kulturnog događanja, mogu, ne znam, šta ja znam, šta sve raditi, nekakvu manifestaciju oko neke hrane, festivala, ovoga, onoga. Znači, to može biti jedna zanimljiva aktivnost koja inače često ispada u turističke proizvode, ali nekako nije tako predstavljena, nego se uvijek turistima nudi uloga konzumenta. Ovdje on nije konzument, nego sudionik. Je li ima već neki koji su na korak do konkretizacije? Jesu, imamo 3-4, kao imamo mi svoje ciljeve. Znate, svaki projekt treba ostvariti te predviđene cilje. Imamo 2-3 pilot projekta, vrlo zanimljiva. Evo, očekujemo, jedan bi mogao biti zanimljiv u parku prirode u ljetu, na primjer. To je zanimljivost jedna tamo. Negdje gdje nađete entuzijaste, tu se može lijepi stvari dogoditi, pa nešto u Konavlima, pa nešto u suradnju sa našim tu kaštelanskim nekim organizacijama. Tako da, eto, veseli nas jer je lijepo i novo je i može se nešto interesantno napraviti. Da, na korist svih zapravo. I eto, spoj svega i nekako se uči se poštovanju kako gospodarstvenika iz područja turizma, tako isto tako i civilnog društva, i učimo jedni od drugih i uvažavamo te uloge. Sjajno, što reći nego sjajno. Molila bih vas da nam svakako javite kada je netko iz našeg područja pokrene tako nešto, da to svakako popratimo. Očito ćemo o tome tek pričati. Rado ćemo vam se javiti kad budu baš tako piloti, kad se manifestira to nekako vidljivo vani s volonterima. Biće nam drago da to ispratite.
Gospođo Ivalja, hvala vam lijepa što ste bili gošća Osvrta. Neću reći, želim vam još jednu ovakvu obljetnicu, to je malo. Želim vam još mnogo, mnogo njih da zaista... Zaista to želim svoje organizacije. Ja ću nekom momentu kliznu dolje u zlatno doba. I znate da će vam biti dobro. Biće mi dobro. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Pratite Osvrti za tjedan dana. Laku noć.